u našem mandatu učinili ono što smo obećali, regulirali smo rad nedjeljom, da naše radnice i radnici mogu većinu svojih nedjelja provesti kući sa svojom obitelji, onako kako je u duhu naše tradicije, našega odgoja i naše kulture, jer se nedjelja provodi sa obitelji, nakon mise. A mi smo, dragi prijatelji, to s posebnim veseljem govorimo ovdje u dvorani Krapinskog festivala kajkavske kulture, u naš zakon o hrvatskom jeziku uvrstili zlatnu formulu hrvatskog jezika, ča, kaj, što, i time pogodili u identitet, u ono s čime živimo, što jesmo i što želimo da bude regulirano i okvireno na najbolji mogući način, a to je naša kultura, naš jezik, sve ono što nas čini Hrvatima i sve ono što sa zadovoljstvom godinama dolazimo ovdje i slušati i vidjeti na festivalu kajkavske kulture u Krapini. A očekujem i od Anđelka, i od Ljube, i od Zorana, i od Damira, i od svih vas najbolji rezultat ikada 17. travnja, da pokažemo da je sjever Hrvatske HDZ-ova utvrda i da će biti onako snažan kao što je bilo i u Varaždinu, i u Čakovcu, i sada u Krapini i diljem Hrvatske. Do pobjede i živjeli!